Okay, bok svima, ja sam Anđa. Prije sam skužila da sam ovdje već 3 tjedna. I tako mi je to brzo proletilo da uopće ne mogu vjerovati da je to moguće. Većinu vremena sam provela sama sa sobom i zato sam i došla. Završim ovu knjigicu, mojih 365 dana, moja revolucija 365 dana, koja će biti kao transkript svih onih mojih videa, ali mi još malo sređenije. I dok sam mi pisala, ono, kada mi je prijatelj to predložio, ja sam rekao, ok, idem. Ja volim izazove i prihvatit ću ih. A cijelo vrijeme sam se pitala, kog to zanima. I putem su mi se otkrivali odgovore na sva moja pitanja. Kad su mi ljudi pisali da ih nadahnujem, da zahvaljujući meni imaju snage i sami se uhvatiti u koštac sa svojim izazovima. I zapravo to je ono što me naučila Courtney, zato sam i krenula dobiti video blogranja. Jako mi smetalo što ljudi uvijek zaključe kroz svoje naočale, kroz svoje leće, kako oni doživljavaju vašu situaciju i to. I jako me nerviralo što uvijek su svi mediji pisali da se jako borim, da sam jako... Mislim, to je istina. Borim se, ali ja ne smatram to kao nešto teško, nego kao nešto što moram raditi. Mislim, kad ću leći i umreti. I ja sam uvijek rađe gledala, ne, ja se ne borim, ja već konstantno pobjeđujem. Konstantno. Svaki izazov koji mi dođe u život, ja ga pobjedim. Ali dobro, to sam isto otpustila. Ljudi će to uvijek gledati kroz neku prizmu svog, kroz leću svog života, svojih uvjerenja, svojih vjerovanja. Gledat ćete, onda kažu, ljudi imaju suosjećanja. Baš sada sam imala radionicu sa Courtney i naučila sam da suosjećanje nije kada se pokušaš staviti sebe u nečije cipele. To je prosudba. Jer ne možeš ti sebe staviti recimo u moje cipele, jer to... Ti nisi odvojen na način na koji sam ja, ti nisi živio na način koji sam ja, ti nisi proživjela stvari koje sam ja. I nemaš vjerovanja, uvjerenja, način života, navike, kao što imam ja. Istinsko suosjećanje je kada pokušaš zamisliti kako se ja osjećam sa tim što sam ja doživala. Dakle, ne pokušaš kako bi se ja osjećala na njenom mjestu, ne, jer to si ti samo u mojim cipelama i to ne vrijedi. Nego da probaš fakat osjetiti kako bi se ja osjećao da sam ona. U smislu, krivo sam rekao,
kako se ona osjeća. I probaš sagledati život osobe koju promatraš. Oboje je kao neka, kako bi rekla, nije baš precizno i točno, ali mislim da je ovo drugo točnije. Pokušat zamislit kako se ta osoba osjeća, a ne kako bi se ja osjećala na njenom mjestu da mi se desi isto što je njoj. Ne. Kazna kako bi se osjećala. Mislim da je moja život kao ona ili on. Nemam pojma. Uglavnom, zato jako puno pripisama dobivam, puno mi se ljudi javlja. E, ja sam u Rijeci, želim te upoznati, idemo se naći, moramo se naći. I meni je to bilo toliko too much, prije sam odgovorila na takva pisma, ali sada mi je to previše. Baš sam se zbukla i živam sama sa sobom. Danas sam pokušala i meditirati, ali nisam, skužala sam da nemam misli. Toliko sam sama, toliko promatram te svoje misli, da više nisu to neki, ne znam, oblaci koje mi je zanimljivo promatrati, nego sam se fakat već upoznala ono sa sadržajem svoje glave, jer sam toliko sama i toliko šutim, da onak nema niš novo. I upuzeo me je nekakav ogroman spokoj i točno kužim kako sam u procesu velikog iscijeljenja svog tijela, koji je započeo kad mi se vratila sada, to je kada se krenula na fizioterapiju, jer to je bilo i umno hrvanje i rad na tijelu i cheerleading i mindfulness, sve živo odjednom. To je fakat iscrpljuće. I ako želim biti izvrstan u nečemu, ja želim završiti ovaj proces. Ne, u smislu završiti ovaj proces. Želim biti što bolje mogu, što spretnija, što hrabrija, što sposobnija za svoj život samostalni. I zato i jesam otišla sama ovdje. Zato i jesam otišla sama u Meksiko. Zato i čini mi se da će ova godina biti baš u znaku mog onak neke osame i provođenja. Provodit ću baš puno vremena sama sa sobom, kako i datum sad stoje. Ako ne sam sa sobom, sa pažljivo i zapravenim društvom, sa laganim ljudima, sa ljudima pored kojih mogu samo šutiti. I tako se sve možemo reći. Da, htjela sam se vratiti, dobila sam onak hrpu nekih pisama. Ljudi stvarno svašta izgovaraju, svašta pišu. Imaju potrebu svašta iskomunicirati. I vjerojatno sam i takva bila i ja. Mislim, i ja sam imala takve greške. Ne sjećam se, ali vjerojatno. Ali ne znam baš da li sam pisala ljudima koje uopće ne znam. Ti bi trebala to i to, ti bi trebala to i to. Da, to je želja. Želja da se pomogne. Ljudi stalno traže neku rezoluciju, neko rješenje.
površni su, aljkavi i onda mi pišu: jadna, vidio sam te da se boriš. Ona, recimo, videla su samo onaj video gdje ja učim hodat. Želim ti da što prije ozdraviš. Ja i jesam već ozdravila. Nisam se izlječila, ali sam ozdravila. I da imaš, to mi je bilo najluđe neki dan, da imaš koliko toliko normalan život. Šta to znači? Kako može to uopće neko reći? Meni, koja imam bolji život nego 90% ljudi koje znam. Mislim, sretnija sam od 90% ljudi koje znam. Video biti, da, želim biti sama. Mislim da je jako potrebno da provodimo vrijeme sami sa sobom. Da se pozabavimo sa svojim sanjima, sa svojim sadržajem glave i da ne idemo okolo i stvarujemo se na ljude, opterećujemo ih. Samo promatramo, da se izanaliziramo suosjećajno i nježno i pažljivo. I da prvo treba sebe tretirati onako kako bi htio da tretiraju tebe. I ako to ne znaš sebi dati, ako ne znaš sebi dati strpljenje i mir, osjećanje kako što dati ikome drugom. Ovaj video je tok misli. Uglavnom, 21 dan sam ovdje. Većinom sam bila sama. Proletilo mi je ovako. Još uvijek mi nije dosadno. Imam potrebu još biti sama. Jer mislim da ako sam sama sebi super društvo, tek onda mogu biti super društvo drugima. To ne znači da ću se ja sad postati neki samotnjak. No. Ovo je punjenje baterija. Vraćam se u žižu, zovem me na neke evente, sve mi je ne. To je taj HSP, visoko osjećajna osoba. Ne mogu biti u previše osjećan zbunjenosti i sadržaj glava ljudi. I da, i opet bi na koncu rekla zlatno pravilo. Zašto ljudi govore o drugima ono što ne bi sami uzeli? Zašto govore pogrdno, ružnim, rugajućim riječima o drugima? Mislim, nema pojma zašto i to nije pitanje. Samo vam hoću reći da ja to više ne mogu podnijeti. I da sam radije sama, nego da slušam šta sve izlaze ljudima iz ustiju, jer većina ljudi uopće na to ne pazi. Sad sam u nekoj fazi kad mi treba sva energija i uzet ću se to, tako da i prihvaćam se. To je sad. K
kad bude drugčije, vraćam se. To je to. Bok ljudi.